Dobroveče, ja sam Nina Pantović, a vi gledate Dekodiranje. Moj gost večeras je Radoje Cerović, psiholog. Dobroveče, Radoje. Dobroveče, Nina. Možete li nam reći zašto se nama tako često dešava da tako teško razgovaramo kao razumna bića? Ko to kaže da smo mi razumna bića? Interesantno. Znači, mi vjerujemo da smo razumna bića, jer ono čega smo mi svjesni je vrlo razumno. Možda je, da kažem, i poenta cijele psihologije da ukaže na one slijepe mrlje. Znači, na onaj dio gdje mi ne vidimo ko smo mi u stvari. A mi smo u stvari plod evolucije. Kao plod evolucije je razlika između nas, ljudskih bića, koje mi smatramo jednim izuzetnim proizvodom prirode ili Boga, ili već kako god hoćete to da koncipirate, je 2% genetski gledano različita od šimpanze. Znači, sve ono što smo mi je sadržano u 2% genetskog materijala koji je suštinski različit od šimpanze. Uz dužno poštovanje da u ta 2% može da bude stvarno puno stvari, u onih 98% je mnogo više. Tako da mi imamo jedan beskrajno dug niz procesa, instinktivnih procesa, automatskih procesa, emocionalnih procesa, koje mi podrazumijevamo. Oni se u našem slučaju nekako su, do te mjere su dio nas da ih mi više ne primjećujemo. Vi ne možete da vidite, ne možete da vidite sami sebe, ne možete da vidite posebno neke dijelove sebe, ne možete da vidite sopstveno dupe. Jer treba da imate neko ogledalo. I tako i mi ne vidimo dijelove sebe. Ne možemo da vidimo ono što je na neki način suštinski što nas određuje kao bića. I sada, onog trenutka kada mi zanemarimo tu ogromnu količinu instinktivnih procesa i fokusiramo se samo na ono čega smo svjesni, a to je ono, ja razmišljam o nečemu, svjestan sam toga više manje, osjećam sad neku jaku emociju, nje sam svjestan. A većina emocija koju tokom dana osjećam i nisam svjestan i ne obraćam pažnju. A one dramatično utiču na ono što ja radim, na ono što ja mislim, na ono što ja odlučujem i tako dalje, tako dalje. Svaka najbanalnija svađa koju možete da imate, čak i mala prepirka, je na tren, kako da kažem, odškrinuta vrata jednog ogromnog, veoma kompleksnog pakla koji se u nama odvija, kojega mi apsolutno ne možemo da budemo svjesni. Jer on pripada našem biću koje je postojalo mnogo prije nego što su riječi postojale, mnogo prije nego što je svijest postojala, mnogo prije nego što je razum postojao. I mi smo razum, svijest i riječi nalijepili. Ono što mi mislimo da smo mi, to je fasada, to je ovaj dio mozga ovdje, ovo što se zove prefrontalni korteks. To je jedina razlika između našeg mozga i mozga naših najbližih srodnika. I sad, koliko god to bilo relativno relevantan dio, jedan krupan dio mozga, on ne radi sve, on radi 2 ili 3 ključne funkcije. A jedna od njegovih važnih funkcija je da moduliše, pazite, ne da pali i da gasi emocionalne procese, nego da ih moduliše. Da nalazi socijalno prihvatljiv kontekst za njihovu ekspresiju. Pa ako ćete da plešete na ulici, proglasit će vas ludakom. Ako plešete u diskoteci, na isti takav način rećete da dobro plešete. Ako nekome izrazite ljubav na poslu, to će biti neprimjereno. Ako ga zaprosite na Facebooku, to će biti simpatično i tako dalje. Znači, naš prefrontalni korteks nije ništa drugo nego neka vrsta, kako da kažem, socijalnog vodiča, koji shodno socijalnim pravilima društva u kojem ljudi žive, nalazi načine da dođe do ekspresije instinktivnih i emocionalnih procesa. Što znači da mi tu moć koju mislimo da imamo nad tim instinktivnim, vrlo, da kažem, životinskim dijelom nas, ona je vrlo relativna. Ona je samo u onom domenu da možemo, eto da kažem, da odložimo ili da preusmjerimo, ali ne možemo mnogo više od toga. Zato smo vrlo nerazumni, zato znamo da uđemo u konflikt, zato se identifikujemo sa simbolima, zato vjerujemo onima koji su nama slični, a mrzimo one koji su od nas različiti i zato smo sjajan materijal za pravljanje ratova. Ratovi su nama u biti, u srži. To je ono što rade šimpanze. Šimpanze, kad imate dva čopora, oni se pokolju i bore se ponekad godinama do genocida, do istrebljenja onog drugog čopora. To nije suštinski različito kod nas. Ako imate lukavog političara, ako imate politiku ili ideologiju koja na adekvatan način te primarne mehanizme zna da iskoristi, imate genocid. Imate Ruandu, imate Bosnu, imate takve stvari. Ako je samo taj dio mozga drugačiji i ako je on naš socijalni vodič, vodi nas po pravilima društva, u kakvom mi to onda društvu živimo ako danas imamo poruke mržnje, ekstremizma, svađe, u kakvom smo mi to društvu? Društvu šimpanzi. Pazite ovako, ajde da budemo tu onako objektivni. Mi danas, ako gledamo u širem smislu, mi danas kao ljudska vrsta živimo u najmirnijem istorijski gledanom periodu naše vrste. Nama se čini, znate, ima ratovamo, pa ratonamo. Mi smo danas svjesni toga i to nam je dostupno, stavimo ruku u džep, izvučemo telefon, prelistamo, pa vidimo rat u Siriji, vidimo rat u Iraku, vidimo stradanja u Jemenu. Međutim, objektivno gledano, vjerovatnoća da danas poginete od nasilne smrti je višestruko manja nego što je bila u vijekovima iza nas. I taj proces na koji ukazuje profesor Steven Pinker sa Harvarda u svojoj knjizi Bolji anđeli ljudske Better Angels of Human Nature, ljudske prirode, u stvari jedna krivulja koja je u stalnom opadanju. E sad, šta to znači? To znači da određeni uslovi zbog kojih se ljudsko nasilje pojavljuje uopšte su sve manje prisutni. Ako vi imate uslove u kojima posebno istraženo kroz istoriju ljudske vrste je da je najveći stepen nasilja u nomadsko-pastirskim zajednicama, tipa Crna Gora, ali i tipa, recimo, Bliski istok u vrijeme kad su nastajale monoteističke religije. To je taj, znači, imate oazu, imate kamile i sad dođete u tu oazu, tu je već neko. I on ima svoje kamile i poenta vašeg preživljavanja je da ste u stanju da ubijete vi njega, ne on vas. Kraj priče. Slična stvar imate ali vratit ćemo se na Crnu Goru kasnije u tom smislu. Znači, vi imate suštinski da je nasilje ne nekakva anomalija ljudske vrste, nego osnovni alat za preživljavanje. I to je tako bilo vjekovima. Sve dokle ljudska vrsta nije uspjela da izdigne nivo kolaborativnih sposobnosti, da su kolaborativne sposobnosti u jednom trenutku postale važnije od kompetitivnih sposobnosti. Da u jednom trenutku vaša intelektualna ni kapacitet i mogućnost komunikacije sa drugim postala važnija za preživljavanje od vaše sposobnosti da ubijete drugog. U tom trenutku dolazi do jedne istorijske prekretnice. I kogod želi da malo shvati bolje, tu je fenomenalan Juval Noah Harari, Homo Deus i njegova knjiga Sapiens. Znači, to je jedan sjajan, da kažem, preslaganje ljudske istorije da shvatite gdje smo sada, zašto smo tu i gdje ćemo biti sutra. Tako da, ono na što posebno u mojoj knjizi koju trenutno pišem i koja je pri kraju, na što posebno ukazujem to je da postoji jedan vrlo jasan statistički odnos između socijalnog raslojavanja i stepena nasilja. Vi ste imali robovlasničko vrijeme u kojima je nečijim životom raspolagao neko drugi i apsolutno je njegovim životom raspolagao, ne pio rob. Razlika između faraona i roba je bila kolosalna. Znači, ambis je bio u smislu sposobnosti preživljavanja, životnih uslova i svega ostalog. Kroz istoriju se ti uslovi sve više i više, taj gap, taj neki raslojavanje je bilo sve manje i manje. Pa ste imali feudalno doba gdje je bilo ogromno u odnosu na danas, ali i dalje je bilo manje u odnosu na prethodno. I onda ste imali jedno progresivno smanjivanje i vi danas imate da skoro sve bogate države imaju vrlo mali Gini koeficijent. To je koeficijent raslojavanja ekonomskog. Znači, u suštini jedna Švajcarska je društvo više manje bogatih ljudi. Jedini izuzetak iz tog pravila su Sjedinjene države. I šta mi imamo? Da su od svih bogatih država, Sjedinjene Države je jedina država u kojima imate visok stepen nasilja. Kriminala, pucanja, svakakvog nasilja. Odete u Kanadu, gdje su ekonomski gledano približno isti uslovi, i ostavite kola otključena, niko to ne obraća pažnju, nije nikakav problem. A to je na korak. To je na korak. I odjednom vidite da nije ni do klimatskih uslova, nije ni do ekonomskih samih po sebi u smislu stepena bogatstva i tako dalje, nego da je upravo do tog nekog ekstremnog aspekta raslojavanja. To raslojavanje je, znači, kroz istoriju bilo sve manje i manje, ali je od tačerijanskog vremena, od vremena Margaret Thatcher do danas, pogotovo u tim nekim državama, Velikoj Britaniji, Sjedinjenim Američkim Državama, ali vrlo u velikoj mjeri i u Evropi, u cijelom tom zapadu, je ipak došlo do nekog malog u odnosu na istorijske uslove, ali značajnog, kako gledamo 100 godina, povećanja tog raslojavanja. I to je rezultiralo interesantnim aspektima od kojih je porast nasilnosti na nekom tom mikroplanu u zadnjih 50 godina je došlo do porasta nasilja. To je u kontratendenciji odnosu. Ja ne očekujem da će to sad da postane neki novi trend. Apsolutno nema razloga za to, ali vidimo jednu direktnu korelaciju između šta se dogodilo sa Crnom Gorom. Nagli porast raslojavanja. Izuzetno nagli porast raslojavanja koji ima dramatične posljedice na niz aspekata. Jedan od tih je, imali smo u Nikšiću prije 2 dana oružanu pljačku sa mrtvim čovjekom. Ja ne kažem da je to sad izuzetak, to se nikad nije dogodilo, ali realno gledano to nije uobičajena stvar za Crnu Goru. Imate danas čovjeka koji je ubio maljem ženu u Petnici i zamalo ubio ćerku. I tako bi mogli da, znači, niko ne kaže da toga nikad nije bilo. Ali mi možemo da očekujemo i da mentalno zdravlje, i da fizičko zdravlje, i da stepen nasilja kao i ukupni razvoj društva budu ograničeni ukoliko dozvolimo dalji rast Gini koeficijenta. Ukoliko raslojavanje nastavi da raste, mi ćemo da imamo vrlo, samo od toga, da ne govorimo o ostalim stvarima, ćemo imati veliki niz negativnih posljedica. A također, ko želi o tome malo da bolje da pročita, ima divna knjiga iz 2003. Richard Wilkinson i Kate Pinkett, zove se The Spirit Level. Dok sam istraživala o vama u pripremi za emisiju, pročitala sam da vam je omiljena pjesma od Leonarda Cohena Passing Through. Dakle, u prolazu. Zašto, ako smo u prolazu, ako smo ovdje danas, jutra nismo, zašto onda da radimo na tome da poboljšamo svijet ili da poboljšamo sebe? Upravo zato. Upravo zato. Kada ne bi bili u prolazu, kada bi bili ovdje trajno, svaki dan, svaki trenutak bi bio kao zrno pijeska na beskrajnoj plaži tipa Sutomorske. To zrno pijeska za nas nema nikakav značaj. Ono je potpuno beznačajno, jer ih ima beskrajno puno. S druge strane, onog dana kad shvatimo da je naš život stvarno jedan trenutak i da jedino što stvarno posjedujemo je to vrijeme. Mi ne posjedujemo predmete, mi ne posjedujemo ljude, mi ne posjedujemo emocije, mi posjedujemo samo to vrijeme. I sa tim vremenom možemo nešto da uradimo. I najsrećniji trenutak, kaže, najsrećnija pomisao je smrt. Kako to najsrećnija pomisao je smrt? Zato što ona daje smisao. Činjenica da postoji neka granica, činjenica da postoji neki kraj. Ja se bavim u velikoj mjeri nečim što zove mindfulness meditacija. To je jedna forma, da kažem, meditacije u kojoj se forsira prisutnost u sadašnjem trenutku, da budete svjesni onoga što je sada i ovdje, umjesto da stalno lutate u budućnost, da zamišljate neke katastrofe koje će se dogoditi ili da se sjećate nekih blamova iz drugog osnovne i tako, što se često ljudima događa. Sad, ako sam ja prisutan u ovom trenutku, ja stvarno taj trenutak, možda ništa ne radim, ali ja ću da iskusim taj trenutak. Ako sam ja u ovom trenutku odsutan i ja sad razmišljam o nečemu potpuno desetom, trenutak po trenutak meni cijeli život tako prođe. ja nikada nisam bio prisutan u sopstvenom životu. I sad, interesantna stvar je da kada mjerite stepen prisutnosti koju ljudi imaju, ima jedan test koji to mjeri, i onda vidite recimo da su najodsutniji pubertetli, adolescenti, oni su katastrofa odsutni, ko zna gdje su oni s glavom, jel? Pa onda imate studenta univerzitetske koji su neke jade prisutniji, ali ne baš puno. I vidite da to sad ide razne kategorije, raste negdje spontano do pa 50. godine. Negdje sa 50 godina što se tiče te linije smo možda najprisutniji, što ne mora bude drastično, ali u odnosu na adolescente jesmo. Ko je posebno prisutan? Pod jedan, po istraživanjima, pod jedan oni koji rade meditaciju, tu mindfulness meditaciju, long time meditators, ali ima jedna kategorija koja se makar na tom istraživanju pokazala prisutnijom, a to su cancer survivors, ljudi koji su preživjeli rak. I pretpostavljam da je slično za bilo koju smrtnu opasnost. Kada ste vidjeli kraj i kada ste znali da taj kraj vam je tu vrlo blizu, čak i ako se posle udaljio taj kraj, naučili ste da cijenite to što je trenutak. Tako je. Koji je prvi korak da krenemo da radimo na sebi? Prvi korak da krenemo da radimo na sebi je čin hrabrosti. To je da prihvatim da, kako kažem, da je na meni da izađem iz prostora u kojem sam. Da je taj prostor u kojem sam, kakav god on bio, preuzak. Rad na sebi je, može na razne načine da se koncipira, ali ja volim da zamišljam, kad sam bio mali, bio je školski program, fenomenalni školski program televizije RT-a tadašnje, većinom televizije Beograd, i onda je bila jedna emisija koja se zvala Krugovi života. Neki Kovačević je to radio, ne mogu sjetiti kako se zove čovjek. I on je koncipirao razvoj čovjeka kao razvoj, ontogenetski razvoj, znači moje odrastanje, moje sazrijevanje, moj razvoj kao osobe, po principima krugova. Širiti krugove, znači širiti stepene slobode, stepene svijesti, stepene razumijevanja, količinu, da kažem, različitih informacija, znanja i spoznaja koje ja mogu da imam. Tako da ja taj neki rad na sebi u suštini percipiram kao izlazak iz nekog kruga i širenje tog kruga. To je način kako možemo to da predstavimo. Ima jedan test, ima mali test koji se zove Strange Situation, koji se radi sa djecom od 3-4 godine. Imate prostoriju kao što je ova, uglavnom pravougaonog tipa, i imate igračke obodom te prostorije. Imate jednu stolicu koja stoji na sred, ovako, postavi se na sred stolica, i na tu stolicu sjede majka i dovede dijete. Psiholozi koji gledaju kroz ona ogledala, znate, jednosmjerna, mjere do koje mjere, koliko vremena i koliko daleko se to dijete udaljava od majke da bi istraživalo te igračke, koji su za njega apsolutna novost, jer nisu njegove, nego neke nove. Nakon čega, nakon jednog određenog perioda, mislim 10 minuta, majka izlazi i dijete ostaje samo. I mi sad gledamo šta će da uradi dijete. Da li će da nastavi da istražuje, da li je uopšte prije istraživalo. Kakva je razlika kada ima majke i kada nema majke? Onda uđe jedan stranac koji, odnosno žena treba da bude, koja nema interakciju nikakvu sa djetetom, samo sjedi na toj stolici i na kraju se vrati majka. Šta je poenta Strange Situation? Da shvatimo da mi u suštini od samog početka, od samog rođenja, u nekih prvih 6 mjeseci, definišemo to što se zove attachment ili vezivanje. Da li ja mogu da vjerujem da mene, oni koji se bave mnome, koji su zaduženi za mene, majka, otac, da me stvarno vole, da su stvarno tu za mene i da reaguju na moje potrebe? Ili ne? Zašto ne bi reagovali? Pa mogu da reaguju iz milion razloga, mogu da budu pod stresom, mogu da budu u ekonomskim poteškoćama, mogu da budu svađe između sebe, mogu da imaju previše djece, nije bitno. Možda meni treba više nego što bi trebalo mom bratu ili sestri. I u tom trenutku kada se stvori taj neki, kako ga mi zovemo, nesigurni attachment, te igračke više za mene nisu atraktivne. Ja njih više ne vidim. to su neki izazovi životni koje ja ne želim da vidim, jer je meni preče šta je ovdje. Mogu li ja da se pouzdam da će ta majka da ostane? Mogu li ja da pouzdam da će ona da se vrati kad ode? Vjerujem li ja to da će ona mene spasiti, iako je tu, od neke opasnosti? Mogu li ja da se oslonim na nju, ili je ona anksioznija i nemirnija od mene? Taj stepen udaljavanja od početne pozicije, koliko sam ja slobodan da odem, to je naš lični razvoj. I potrebno je, gdje god ja bio, možda ja po defaultu mogu da odem i daleko, ali sa jednim dodatnim činom hrabrosti, zato to zovem činom hrabrosti, ja mogu da odem i dalje. Samo je na meni. Ovi procesi često su bolni. Vi ste pomenuli hrabrost kao prvi korak, čin hrabrosti. Je li hrabrost dovoljna da se nosimo sa bolom? Kako da se nosimo sa bolom? Nije. Prvo, ne moraju da budu bolni. Da se razumijemo, ne moraju da budu bolni, ali mogu da budu bolni. Mogu da budu izuzetno bolni i mogu da zahtijevaju nekakvu, kako da kažem, više nego bol, mogu da budu, da izazivaju niz negativnih emocija tipa stida, tipa osjećaja nemoći i tako dalje. Hrabrost nije dovoljna da se nosimo sa bolom, ali mi smo napravljeni, ja kažem, ne samo mi, nego praktično cijeli živi svijet. Ako imate crva pa ga ubodete ovako nekom iglom, on bježi, ako mu date hranu, on se vraća i tako možete da se sprdate s njim cijeli dan, da on ide naprijed nazad. Koliko god mu vi ubodete, on bježi, hranu, on se vrati i sve tako. Jer on nema mnogo više sposobnosti od toga. Koliko god mi bili mnogo kompleksnija bića od tog crva, mi živimo u tom nekom strahu od negativnih osjećanja i želji da pozitivna osjećanja nekako zadržimo. Sad mi se dogodilo nešto lijepo i ja bih volio da ovaj dan nekako zakucam. Da ne prestane. Ja sam se zaljubio i ja bih volio da to ostane tako. Ako možemo od sad za 100 godina da budemo jednako zaljubljeni, ne može. Isto tako, desilo se nešto ružno, neko mi je rekao ružno riječ, neko je umro, neko me napustio. Ja bih nekako želio da to što prije ugasim, da nekako to nestane iz mog mozga. Pa onda imaju način, nije problem, imate heroin, imate kokain, odjednom to, patnja nestane. Međutim, taj nestanak patnje je jedna, kako da kažem, nešto što se žestoko plaća. Ono što je pravi naš cilj kroz lični razvoj nije da mi prebolimo bol, nego da prihvatimo i bol i radost kao dio jednog jedinstvenog procesa. Da na neki način, kako da kažem, po jedna kanta fekalija stoji za svakoga od nas na životnom putu. I prije ili kasnije se izruči svima na glavu. I razlika između ljudi nije u tome da neko ima ili nema tu kantu na glavi prije ili kasnije, nego da neko ima sposobnost da i sa svom tom kantom koja se izručuje nastavi da hoda. Želim da vas pitam nešto o stresu. Naprimjer, vatrogasci, oni rade visoko stresan posao. Izvlače ranjene iz automobila, iz požara, oni se povređuju tokom posla. Oni nemaju in-house psihologa, to jest psihologa koji živi s njima u stanici, to jest radi sa njima u stanici i radi sa njima na tom nošenju sa stresom. Koliko može da bude razarajuće da vi radite neki toliko visoko stresan posao i da se na pravilan način ne nosite s tim stresom? Dramatično. To je ono što smo mi vidjeli u Amerika sad. Amerika sad ima jedan strašan problem sa veteranima iz vjetnamskim. Znači imate jednu gomilu ljudi koji su živi, nisu čak ni previše ranjeni, ali su njihovi životi razoreni. Njihove porodice su razorene, njihovi brakovi su razoreni, odnosi sa djecom su im razoreni, tako da je tako da je. Ta vrsta stresa, pazite, mi nismo bića koja treba da budu lišena stresa. Mi smo bića koja su u suštini napravljena, da budu izloženi. Negdje na stresu ujutro i budi, ali tako? Apsolutno, znači mi smo napravljeni da budemo izloženi stresu. Međutim, neki mehanizmi koje mi imamo kao ljudska vrsta, a prije svega koji su sadržani ovdje u ovom čuvenom frontalnom korteksu, prave razliku između mene i Zebre. Čuvena knjiga Roberta Sapolskog Zašto zebre ne dobijaju čir na želucu. I sad, o čemu govori Robert Sapolski? O tome da zabra onoga trenutka kada je pojuri neko, ona ima akutni stres, užasni stres. Imamo ga i mi, ako bi nas taj isti lav pojurio, jednak. Sa manjom šansom preživljavanja od zebre. E sad, šta se dogodi? Onoga trenutka ako je zebra pobjegla, ako nije pobjegla, ne postavlja se pitanje njenog mentalnog pa ni fizičkog zdravlja više. Ali ako je pobjegla, njoj treba nekoliko minuta da udahne vazduh, da vidi da tu više nema opasnosti i da prestane da bude. U većini slučajeva je tako. Imaju oni neki posttraumatski stres, ali je mnogo reći. Šta rade ljudi? Ljudi kada jednom prožive takvu užasnu situaciju, zemljotres, požar, eksploziju i tako dalje, ili udes u saobraćaju, nebitno, oni se stalno vraćaju na taj događaj. Ovaj prefrontalni korteks je onaj koji nas odvlači od sadašnjeg trenutka i da imamo ili u budućnost ili u prošlost, to smo prije govorili. I ako postoji nešto bitno što se dogodilo takvog tipa, ja se stalno vraćam tam. I bilo šta je dovoljno da me podsjeti na to. U tom trenutku ja nikad ne izlazim iz stresa. I moj problem sa stresom nije što ja imam akutni stres, nego što ja imam hronični stres. Koji nije ni izdaleka jak koliko je bio u onom trenutku, ali je konstantan. Konstantna izloženost stresu, tako je. To je moj horor film koji ja pravim i u kom živim. I na špici je samo moje ime. U kojim bi sve još sferama posla, u kojim bi sve poslovima trebalo ljudi da imaju kontakt sa psihologom i da pričaju o tome kako im je na poslu i kako preživljavaju to. Znate kako, ja sam siguran da u mnogim profesijama ćete da nađete razloga za kontakt sa psihologom. To nije praksa nigdje. Ne mogu ja da kažem da je i u najrazvijenijim državama, osim sa izuzetkom nekih ekstremno zahtjevnih profesija, taj neki kontakt sa psihologom osiguran. Jedini koji mora da ima kontakt sa psihologom je psiholog. Jer ako radite psihoterapiju, morate da imate ili bi dobro bilo da imate vašeg supervizora kod koga vi idete. Ali, mislim da je uloga psihologa ne toliko da, kako da kažem, da pomogne ljudima koji su razoreni stresom jer rade na berzi ili tako nešto, koliko da stvorimo ili da aktivno učestvujemo, da stvorimo životne uslove i načine funkcionisanja i organizacije i firmi, javnih preduzeća i tako dalje, u kojima se smanjuje potreba za stresom. Sad ću vam navesti o čemu govorim. Ja kažem da recimo u javnom zdravstvu u Crnoj Gori imate stravičan problem sa stresom. Do granice da imate jedan sindrom koji se zove burnout sindrom, koji čini da osobe koje su rade u javnom zdravstvu nama mogu da djeluju savršeno emocionalno neosjetljivo. Da, ima tu ti sad da nemaju nikakav kontakt sa emocijama druge osobe, da mogu da saopšte stvari koje djeluju katastrofalno ili da se ponašaju na način... Često imamo takav utisak stvarno. Često imamo takav utisak i to nije samo utisak, se razumijem. Zašto je to tako? Pa velikim dijelom upravo zbog tog sindroma, takozvanog burnout sindroma, koji je u suštini jedan hronični stres kojem ste izloženi i koji u jednom trenutku dovodi do svičeva koji se u vašoj duši na neki način pokrenu. E sad, odakle taj stres? Od pacijenata, sasvim sigurno. Od njihove patnje pacijenata, sasvim sigurno. Plus nešto što može da bude povezano sa mojim životnim stresovima. Imam brak, imam kredit, imam taštu, imam, ne znam, dijete. Ili možda nemoć što ne mogu da pomognu. Ajde i to da stavimo. Ali u suštini, najveći dio tog problema je u organizacionim odnosima koji su u svim javnim upravama takvi da ja imam interni sukob i opterećenje u kojem ljudi jedni druge ujedaju kolege. To je ono što ja zovem sindrom velikog brata. Znate, kako funkcioniše reality? Ja uvedem neki broj ljudi, x, u neku prostoriju. i to i zatvorim, i oni nemaju nekakva pravila igre koja daju smisao njihovom postojanju tamo. Oni su tamo. To je otprilike javna uprava. Javna uprava ne daje jasna pravila igre, nego ti u skladu sa zakonom budi tu i moraš da dođeš na vrijeme. To je važno, da dođeš na vrijeme. Šta se onda događa? Događa se nešto što je prirodno, što je u psihologiji odavno dokazano, a to je da ta grupa ljudi na početku nepoznatih ulazi u stanje kompeticije. Oni počinju se kolju između sebe, da se nadgornjavaju od najbanalnijih stvari, čiji je French na noktima bolji, do profesionalnih performansi koje je završio veće bolje kurseve ili tako nešto. Do toga ko će da dobije takozvanu varijabilu. A varijabila je 20 eura, tipa 20 eura sam dobio varijabile. Da li ti 20 eura nekome nešto mijenja? Vrlo malo, vrlo malo, ali sam u stanju da se strašno isičijam, jer je to mjera kompeticije. Ona je ispred mene jer je dobio 20 eura. O čemu vam govorim? Govorim vam o suštinski neadekvatno riješenim organizacionim, menadžerskim odnosima i u internoj komunikaciji koja za mnoge takve profesije, pogotovo u javnom sektoru, sama za sebe je dovoljan izvor stresa da drugi ne trebaju. Kada bismo mi mogli kroz jednu dobru reformu javnog sektora, uključujući dijelom i informatizaciju tog sektora, da smanjimo razloge i da damo neki smisao, da na neki način menadžerski, liderski i operativno organizujemo taj sektor, da ti ljudi znaju šta rade, znaju da daju doprinos, da se vrednuje taj doprinos, to je već sasvim druga stvar. U većini javnih uprava vi ste kao na golom otoku. Imate čuvena Petrova rupa, kamen ovdje imate, pa ga prenosite 15 metara tamo i prije podne pravite gomilu odavde tamo, a posle podne je vraćate natrag i niko neće reći, bravo, ti si bio najbolji danas prenosilac kamenja. To je javna uprava. I kad govorimo o policajcima, kad govorimo o vatrogascima, kad govorimo o ljekarima, nesumnjivo da je priroda njihovog posla stresna. Ali oni su to znali kad su se upisali. Ili kad su se odlučili za tu profesiju. Ono što nisu znali, da će najveći dio njihovog stresa da dođe od internih odnosa. Nema menadžerske kulture, nema liderske kulture, nema pokazatelja i parametara meritornih, ne postoji neka, da kažem, kultura, kako bih to nazvao, meritokratije. I šta ste onda? Nekako prenosim kamen s lijeva na desno i kakva će biti moja karijera više manje će zavisiti od toga jer sam li dobar sa tim nekim šefom, koji ako sam previše dobar, me neće voljeti baš zbog toga što sam previše dobar. I tako dalje. To nije samo naša javna uprava, to je inače problem sa svim javnim upravama, ali evropske javne uprave su kroz određene reformske procese uspjele taj dio da drastično smanje. Na nama je da to sad prepoznamo. Da li u ovom nošenju sa stresom igra ulogu emocionalna inteligencija, to jest koliko smo emotivno inteligentni? Dramatičnu ulogu. Znači, biti emocionalno inteligentan znači biti u stanju da primijetim šta ja osjećam i da primijetim šta drugi osjeća. Da onda kad to primijetim što osjećam, da sam u stanju da ga uobličim, ne da ga isključim, jer to nije emocionalna inteligencija. Ne ni da budem žrtva tog procesa, ne ni da budem, kako da kažem, poražen. To mi zovemo emotional hijack, da me emocije otmu, jel? Nego da sam u stanju da modulišem moj emocionalni proces, da mu dajem neki smisao i da ga izrazim na adekvatan način i u adekvatnom kontekstu. E sad, da bih ja sve to mogao da uradim, ja moram da budem u stanju da osluškujem i sebe i drugoga. I da primijetim, onako bi primijetio, ne znam, nakit na vašem prsten koji nosite ili tetovažu i tako dalje, ja mogu da primijetim i emocionalno stanje. I u vama i u sebi. Ali da bih ja mogao da tako suptilnu stvar da osluškujem kako se vi osjećate, ja moram da imam mir u sebi. Ako je u meni huk, urlik, dreka, emocionalno govoreći, vaša je sasvim sigurno manje prisutna nego ta. I ja ću uvijek biti mnogo više autoreferentan i fokusiran na sebe i tako dalje. Tako da, emocionalna inteligencija je jedna stvar koja se, ovako da kažem, svako danas ima neki svoj, da kažem, način da to koncipira, šta je to emocionalna inteligencija. Imate veliku debatu da li postoji kao karakteristika ličnosti ili je to neka sposobnost koja može da se uči i tako dalje. Da ne ulazim u to, dosta je kompleksna metodološki priča, ali biti u stanju da, kako da kažem, da se, pazite ovo, ako imate jednu liniju, s ove strane su emotional hijack, histerija. Znači, vas je emocija preuzela i vi histerišete i padate, čupate kosu. Od ljubavi ili od bola ili od tuge, nije bitno čega. A ovamo na suprotnoj strani je obsesivno-kompulsivni sindrom. To je onaj, znate, što vadi kvadratni koren iz svake tablice koja prođe. U stvari šta radi? Skreće pažnju sa sebi, sa emocija. I vi imate utisak da osoba apsolutno je lišena bilo kakvog emocionalnog procesa. Čak i mimika i sve je nekako ukočeno i tako. Gdje je emocionalna inteligencija? Šta vi mislite? Gdje je emocionalna inteligencija između ova dva ekstrema? Šta bi rekli? Negdje između ta dva ekstrema mora biti. Možda na sredini. Pa možda malo više ovamo. Možda malo više ovamo. To zavisi sad od vaše lične preferencije u kom pravcu više naginjete. A zašto? A u stvari je poenta da je emocionalna inteligencija jedan prostor. Samo ovaj prostor između ova dva ekstrema je emocionalna inteligencija. Ako idete na romantičnu večeru, treba da budete ovakvi. Ako gori kuća i vi ste vatrogasac, treba da budete ovakvi. Razumijete? Znači, što ste više sabrani i neemocionalni, to je divno ako ste vatrogasac ili spasilac na plaži. Ako treba pišete pjesme i ako treba da imate socijalni život ili da se zaljubite ili da se neko zaljubi u vas, onda treba da... Znači, u vašem životu vam treba jedno i drugo. Imati taj slobodu kretanja od jednog do drugog je emocionalna inteligencija, fleksibilnost moje emocionalne modulacije. Može li da se, odlično ste objasnili, može li se kao po godinama reći tad smo emotivno zreli i po vama, po iskustvu sigurno je dosta ljudi prošlo ispred vas, u Crnoj Gori koja je negdje prosjek razvijenosti emocionalne inteligencije? Smo li mi emotivno zreli, zrelo društvo? Samo ovako da napravimo razliku. Jedno je zrelost, drugo je prisustvo emocionalne inteligencije kao procesa u meni kao osobi, u vama kao osobi, a drugo je nešto što bi nazvali emocionalnim zrelošću društva, što je vrlo za sad jedan nejasan termin, da li tako nešto postoji. Ono što vam mogu reći to je da svako društvo ima svoja kulturna pravila. I mi nismo svjesni sopstvenih kulturnih pravila, ali smo sa njima identifikovani. Mi to uzimamo kao podrazumijeva se, to je jedina normalna stvar. Sve ostale kulture su za nas više manje nenormalne. Čak i one koje imaju bolje posljedice zbog svojih kulturnih pravila, ali to je nenormalno. Mi nekako uzimamo uvijek sebe kao neki parametar i po tome nismo izuzetni. Ali ono što je strašno važno kad govorimo o Crnoj Gori ili o bilo kojoj drugoj kulturi je da shvatimo da je moguće posmatrati objektivno kulturne procese i karakteristike. Kao da su karakteristike ličnosti, neka to budu karakteristike kulture. Ljudi u tom društvu su pod kulturnim pritiskom da se ponašaju na ovakav ili na onakav način. Evo da vidimo kako se to radi. Imate recimo jedan Hofstede Insight. Hofstede Insight možete da odete na internet, ima sajt koji je otvoren, i Hofstede Insight ima mogućnost da po 6 karakteristika kulture se porede kulture evropskih zemalja, ne evropskih, nego svih svjetskih, sve svjetske kulture. U 130 zemalja svijeta se radi istraživanje. Na jednom vrlo kompleksnom upitniku, u velikom uzorku, vi vidite kako ljudi rezonuju, koji je kulturni šablon. I možete da poredite što je najinteresantnije. Pa upišete recimo Montenegro, pa upišete Austrija, pa upišete Saudijska Arabija i tako dalje, vidite kako se na tih 6 karakteristika. Ajde da pogledamo jednu. Mi kažemo, mi smo junaci. Crna Gora. Imamo čojstvo i junaštvo. To su dvije stvari, jel? Šta? I ajde dodajemo to junaštvo, jel? Treća karakteristika u tom nizu karakteristika u Hofstede Insight je takozvani uncertainty avoidance. Koliko ljudi u toj kulturi su skloni da se upuste u nešto što je neistraženo, neisprobano, što nije... Drugim riječima, koliko pokazuju toleranciju na strah. Na neistraženu situaciju. Reći ću vam da smo u Evropi u prvih 4 ili 5 po stepenu uncertainty avoidance. A sve ostale su, tipa, mislim da Bjelorusija ima malo veći uncertainty avoidance. Nemojte me zadržati za riječ, ali smo praktično pa šampioni evropski uncertainty avoidance. Onda imate jedan još interesantniji parametar koji se zove indulgence. Indulgence je koliko kultura te države dozvoljava varijaciju. Da li vi imate pravo da se češljate, šminkate ili oblačite ili tetovirate kako vi hoćete ili u skladu sa kulturnim normama. I sad mi možemo da pretpostavimo da postoje neke strašno restriktivne kulture na svijetu, recimo, ne znam. Pretpostavljam da talibani nameću jednu vrlo restriktivnu kulturu, jel? Da vi ne možete tek tako kako vi hoćete, kogod da ste, pogotovo ako ste žena i tako da. E pa, ja također koliko sam vidio, mi imamo najniži indulgence u Evropi. Što znači da jedna Saudijska Arabija ima duplo veći indulgence od nas. Znači, da je pritisak koji kultura pravi na pojedinca mnogo manji u Saudijskoj Arabiji nego u Crnoj Gori. I to su sad interesantni parametri. To je ono gdje psihologija mora da izađe i da ispliva. Jer mi, ako nas pitate, mi mislimo da su oni u haosu, a da smo mi kao neka strašno slobodna kultura. Mi se ponašamo u skladu sa kulturnim normama. I najvjerovatnije smo pod najvećim pritiskom. Znate, to je onaj osjećaj koji imate mladi ljudi kad odu iz Crne Gore na 5 dana, neđe nebitno na Island, jel? I odjednom ništa tamo nema, ni ljepše, ni bolje, ni nemam pojma šta, ali imate neki osjećaj slobode. Imate neki osjećaj da neke nevidljive ruke su vam se makle s vas i vi možete se ponašati onako. Onako kao što stvarno jeste. Tako je, ili onako kako bi željeli da nosite izbore i da se upuštate u stvari. Danas imate kulturu, odnosno ekonomiju koja se u stravičnoj mjeri zasniva na tom nekom preduzetničkoj inicijativi, start-upovima, da započnete nešto što niko nije započeo. Zato vam je potreban upravo taj uncertainty avoidance, znači vrlo nizak, znači ja upuštam se u nešto pa šta god da bude, jel? A u Crnoj Gori vi možete da patite stravično samo zato što ste obukli suknju koja nije ove godine baš u skladu sa pravilima. Sigurno će biti neko ko će u prolazu Bokeoškom ulicom da vam kaže viđe ovo što je obukla. Koristim to kao primjer, ali hiljade i hiljade takvih. Vaši izbori od političkih, ideoloških, seksualnih, bilo kakvih aspekata mogu veoma lako da vas dovedu u sukob sa kulturom i da uđete u jednu situaciju gdje ste kao dijete, tu se sad nadovezujem na vaše pitanje, gdje vi nemate pravo odrastanja. Vi morate da budete onako kako tata, mama, kultura, autoriteti kulture traži. U tom trenutku, ako je to, da kažem, zrelost na nivou kulture, onda bi mogli da kažemo da je u Crnoj Gori ta zrelost veoma, veoma problematična. Tema pandemija. Uticala je na mentalno zdravlje cijelog svijeta. Ali ono što se desilo je da smo bili zatvoreni i da smo negdje morali da izdušimo, pa je tako cyberaktivizam ili ti Facebookarenje eksplodiralo. Tako je. Na društvenim mrežama danas, a i u zadnjih godinu dana, možemo da pročitamo najekstremnije tekstove ili istkane mržnjom. Jesmo li mi takvi u stvari? Znači, da li su ti tekstovi na Facebooku ogledalo nas? Jesmo i takvi. Ali mi, kažem vam, cijela ljudska priroda je jedna klackalica između kompeticije i kolaboracije. Saradnje i tuče. onog trenutka kada smo mi napravljeni za jedan fizički kontakt, za pogled u oči, ja imam mehanizme, empatske mehanizme, koji čine da ja ne mogu, makar većini vas je to veoma teško, osim antisocijalnim ličnostima i psihopatama, da vas uvrijedim. Ne mogu da vas šikaniram. Mogu, ako baš to dođe do neke eskalacije, ali normalna komunikacija između ljudi je na neki način modulisana, uobličena. I to je naš socijalna, sposobnost socijalne interakcije. Onog trenutka kada ja vas ne vidim, kad ste vi neki profil na Facebooku, ta divljina koja je u meni je slobodna da se izrazi. To je jedna stvar. Druga stvar, mi smo uspjeli odmah da, kako bi rekli Amerikanci, weaponizujemo, da napravimo od društvenih mreža oružje. Danas, posebno bih rekao da je to zadnjih godina i mjeseci u Crnoj Gori izraženo, fenomen botova ne služi toliko ni da proširi neku informaciju, uopšte ne služe toliko da sad dođe do što je moguće više ljudi, nečija riječ, koliko da učutkaju one koji drugačije. Da, bez smisla. Znači, do te mjere je jedan violentan, jedan beskrupulozan napad nas političke protivnike ili ne samo političke, da u suštini se ljudima ne mili da ište izgovore. Mi smo učutkani od strane pasa. I čak i kada hoćemo da pričamo, količina tog besmisla koji se izruči na glavu čini da na kraju oni koji čitaju 3/4 ujedanja i možda jednu misao koja u svemu tome stoji. To više nije dijalog. I botovi su postali, kako kažem, psi koji laju da bi učutkali nekoga ko priča. Često možemo stvarno da ne iđemo, da se ljudi kriju iza nekih lažnih imena ili iza nekih stranica i da odatle šalju jake, čvrste poruke, svoje stavove koji stvarno mogu da uzburkaju bilo koga. Može li se desiti? Zašto se kriju ako su im stavovi tako čvrsti? Ajmo da napravimo jedan korak više. Ako bih ja htio da... A sad, evo, ajmo da napravimo jednu teoriju zavjere. Ovako, jednu našu teoriju zavjere, između nas. Pa kažemo, ja želim da napravim jedan ozbiljan napad na zapadnu civilizaciju. Na civilizaciju koja je na neki način tekovina demokratije, slobode govora i svega toga, nauke i tehnologije iznijela na pijedestal i od toga napravila svog, da kažem, konja predvodnika. Ono što je Zapad učinilo liderom na svjetskom planu su upravo takve stvari i takve vrijednosti. E sad, ja vojno ne mogu da vas porazim, ja ne mogu da terorizmom da vas nešto ozbiljno narušim i tako dalje, ali imam jedan novi alat u kojem mogu komunikacijskim, moćnim komunikacijskim sredstvima, sakriven iza anonimnosti koju mi internet daje, da ubacim crva sumnje u svakog tog pripadnika te kulture. Nauka je neprijatelj, tehnologija je zlo, identitet je važan. Ne vjerujte onima koji... Znači, na taj način ja u suštini udaram ono što je sama suština, sa noseći stubovi. I ja time sprovodim nešto što, ja se sad malo skoro da kažem, zazirem da kažem taj izraz, sprovodim jedan izuzetno efikasan rat ili hibridni rat, kako se on zove. Ko stvarno stoji iza tog rata, to sad možemo da spekulišemo, ali u mnogim mojim projektima, uključujući rad na komunikaciji oko COVID-a prvih 6 mjeseci pandemije, smo postali izuzetno svjesni prateći trendove da postoji organizovan, plaćen, nimalo spontan, nimalo, znate, kada bi sve teorije zavjere bile samo na nekim fanaticima koji tako imaju neke svoje ekstremne ideje, one bi vrlo brzo umrle. Ali ako postoji neko koji ih sistematično sprovodi, smišlja, širi i finansira, a taj je neko neuhvatljiv, toga nekoga ne možete na mreži da locirate. na nasilu. Tajlandu sutra je, u Makedoniji preksutra je. Na taj način je taj neki, kako da kažem, alat postao glavni alat za borbu. To je sada borba clash of civilization, borba civilizacija, borba civilizacijskih krugova. Jedno sad pitanje, da li neko tamo ko se krije iza nekog profila da sad nije teorija zavere, da nije sad neki veliki pokret i ko ostavlja za sobom te postove koji su ekstremni, koji ukazuju da će se desiti nešto, atak na nekoga, ovo ono, koliko možemo da očekujemo da će se to desiti? Ako vi, recimo, kažete da je Nina neprijatelj vaše nacije ili vaše vjere ili vaše... Očekujte da će neko prije ili kasnije da vam slomi glavu. Očekujte. To je neki, da kažem... Postoji jedan efekat, kao što smo prije govorili, znači kultura pravi pritisak na ljude da se ponašaju u skladu sa kulturom. Da budu vjerni kulturnim vrijednostima i kulturnim pravilima. E sad zamislite da je na internetu i na društvenim mrežama moj bubble, onaj krug kojim sam ja okružen, koji je u suštini krug nekih mojih istomišljenika, raznih QAnon i ostalih sljedbenika, oni prave pritisak na mene. I ako tu se ubaci u taj mehanizam, u taj rezonatorsku kasu, ako ubacim ideju da je Nina neprijatelj, Nina je nastradala. Ako ubacim ideju da je, ne znam, ispravan bog ovaj, a pogrešan bog onaj, oni koji prate pogrešnog boga su nastradali od nas, i tako dalje, i tako dalje. Znači, taj problem, i to se zasniva, mi imamo u psihologiji pojam evolutionary mismatch. Šta je evolutionary mismatch? Kada vi imate neki instinktivni program koji je bio sjajan kad smo mi živjeli u šumama, u pećinama i tako dalje, a danas se je strašno kontraproduktivan. Naprimjer, navešću vam. Činjenica da ja jedem i da nestanem kad sam sit je potpuno prirodna. Jer mi nismo napravljeni da se zaustavimo kad smo siti. Mi smo napravljeni da se hranimo dokle hrane ima. I to je sjajno ukoliko živite u uslovima u kojima ćete do sledeće hrane da sačekate nedelju dana i da kilometre pretrčite ako stignete. To nije sjajno u uslovima u kojima otvorite frižider, imate 25.000 kalorija samo u gornja tri sprata. Isto tako, ti neki mehanizmi borbe koje mi imamo unutar naših čopora koje smo koristili, koji su bili sjajni za preživljavanje, jer bi nas drugi čopor poubijao sasvim sigurno, su danas na jedan suptilan način iskorišćeni kao forme identitetskog, da kažem, odvajanja mi u odnosu na njih. Sjajan je opet Robert Sapolski, ko želi tu temu da istraži. I tu se na neki način kolaborativni mehanizmi su vrlo jaki unutar, ali zato su kompetitivni u odnosu na napolje. I vi to imate ne samo u divljim nacijama, po čemu podrazumijevam, mi smo se lokalno prije nekoliko par desetina godina poubijali oko toga, oko takvih stvari. Čiji je bog ispravan, čiji je politički lider u pravu, čija ideologija ili čija nacija je bolja od druge itd. To su ti mehanizmi. To nikakvog smisla na svijetu nema, to zove identity politics. Ali je sjajan alat za pravljanje ratova. Izuzetan. Imate, ovo je meni jedan izuzetan primjer, imate profesora Joshua Searle-White se zove. On je na Allegheny University napravio, u svojoj učionici, napravio je selotejpom obojenim, je podijelio amfiteatar na 4 segmenta. I kad su posjedali studenti prvi dan, on je rekao, molim vas da od sad nadalje sjedate tu, gdje ste sad sjeli, zapamtite, to je vaše mjesto. Vi ste bijela grupa, vi ste crvena, vi ste žuta, vi ste zelena, vi ste crvena. I ništa drugo. Evo vam po jedna kapa da imate u boji vaše grupe. Znači, jedna potpuno arbitrarna podjela na 4 boje. On je taj eksperiment morao da prekine. Zbog trvenja i praktično nasilja koji je nastao između grupa. A posebno je interesantno na koji se način ponašala narcisoidno crvena grupa. Crvena grupa imala najveću teritoriju i u njihovu teritoriju su ulazila vrata, ulazna vrata od amfiteatra. Oni su počeli da maltretiraju sve druge, jer ako ćete da idete u WC, morate da napravite jedan ponižavajući ritual pred crvenom grupom, da bi vas pustili da prođete preko njihove teritorije. Evo, znači, to su ljudi. To je ljudski program. Rijetki su oni koji su u stanju u odsudnom trenutku da se oslobode od toga. Kaže, ma znaš šta, pusti malo crvena, zelena, žuta, shvatate li da je to privid? Shvatate li da je, ako smo ljudska bića, treba da budemo malo dalje od šimpanzi da bi mogli da preživimo sa atomskim naoružanjem, sa ovim stepenom zagađenja, sa ovim stepenom iskorišćenja resursa ove planete. Ako nastavimo da se takmičimo, mi smo mrtvi. Ja ne mogu, meni je to fascinantno da od silnih poruka i poziva na svađu, na to jesam li ja ovo, ili sam ono, ili sam ovo, ili sam ono, mi ne čujemo sopstvena crijeva kako grče. Apsolutno, apsolutno. Zaglušuje, to zaglušuje. Ali pazite, kada je taj program nastao, evolutivno gledano, mi nismo ni trebali da čujemo sopstvena crijeva. Jer ako se mi oglušimo o, da kažem, identitet grupe, mi ćemo da imamo dramatične posljedice. Mi ćemo da budemo poubijeni, jer je to tako funkcionisalo. To što danas ni izdaleka takva stvar ne postoji, što su danas kolaborativni mehanizmi na planeti, oni koji čine pravu prednost u odnosu na ostali i tako dalje, to je sad drugi problem. Mi znamo ovako, da u jednoj zajednici, kakva god ona bila, najkompetitivnija, potencijalno i najnasilnija jedinka je ona koja dominira tom zajednicom. Međutim, ako upoređujete zajednice i kulture, kultura i zajednica u kojoj ima najviše kolaborativnih, a najmanje kompetitivnih jedinki je ona koja dominira na drugim zajednicama. I to je ono što je učinilo Zapad strašno, da kažem, uspješnim. Što su razni mehanizmi, uključujući vladavinu prava, uključujući institucije sistema, učinile da prevladaju kolaborativni mehanizmi. Da se mehanizmi kompeticije obesmisle. I da kolaborativni mehanizmi učine te zajednice kolaborativno dominantnim u odnosu na ostatak planete. A mi smo u Crnoj Gori imali kakvu situaciju? Zadnjih 300 godina, samo da gledamo zadnjih 300 godina, mi ratujemo. Čak ratuju i Francuzi, ratuju i Njemci, svi ratuju. Da, ali tamo ratuje vojska. U Crnoj Gori ratuje kompletno stanovništvo. A ako ne ratuje, u nedostatku sudstva, u nedostatku policije, u nedostatku institucija, sistema elementarnih, koji do skoro nisu postojali, vi ratujete s prvim komšijom. Prema tom isto kao da ratujete. Jer će onda vam uzme zemlju, ženu, kravu ili već šta imate. Na takav način su mehanizmi kolaboracije u našem regionu ozbiljno smanjeni i mi smo evoluirali za kompetitivne, a ne za kolaborativne sisteme. Mi smo sjajan narod za rat. Za rat smo fenomenalni. Ali nismo za start-upove. Tek sam nedavno čula ovu izreku koja mi je stvarno objasnila mnoge stvari, jer meni je jako emotivno shvatam situaciju u kojoj se neko svađa sa mnom jesam li nešto ili nisam ili zašto sam neodređena ili zašto sam određena. Neka komši crkne krava, ali nek crkne i moja da ne dođe da mi traži mlijeko. To je izreka koja mi je stvarno otvorila oči. Ima istraživanje UNDP-a koje kaže ovako, da u načelu kad napravite nekakvu kalkulaciju, ispada da prosječan Crnogorac, odnosno stanovni Crnogorac, podrazumijevajući stanovnik ovog prostora, osim najužoj familiji vjeruje 1,3 osobe druge, izvan najužeg kruga, porodičnog. To je, u Evropi može ozbiljno da osciluje, ali ispod 4 do 7 ne postoji. Znači, višestruko je niže od prosjeka evropskih država. Jesmo li mi krivi za to? Nismo, postoje određeni istorijski uslovi koji su nas dotle doveli, niko to ne kaže, ali na nama bi bilo u ovom trenutku da napravimo jedan vrlo ozbiljan sistematski plan koji uključuje i političke, da kažem, političku volju, da se kroz sve moguće alate i institucije, a posebno kroz obrazovni sistem koji je u stvari jedan rasadnik kompeticije umjesto kolaboracije, koji je, ako ste iole bili kolaborativni, završite školu, nećete više biti. Prestaće vam ta bolest. Znači, nama bi bilo da budemo svjesni toga i da se kao društvo na neki način u tom pravcu usmjerimo. Ja nemam utisak, pogotovo na bazi ovih zadnjih trendova, da mi iole u tom pravcu idemo. Jer je divno, znate, strašno je lako biti političar kad možete da nacrtate selotejpom i da kažete ti si crvena grupa, ti si zelena grupa. Ajde malo vi, između sebe. To je najlakši, to je politička pornografija. To je, znate, najlakši efekat, da ne morate da se bavite umjetnošću. Imate ovo, ima efekat, to će neko da gleda. Ili horor film, ista priča. Znači, vrlo je lako napraviti krvoproliće i to će svi da gledaju. Tako je lako biti političar u uslovima identitetske politike. Izuzetno je teško i da vas saslušaju sa ovakvom pričom. A kamoli da budete lider nečega. Svakodnevno, ali svakodnevno smo bombardovani informacijama astronomskih veličina. Dakle, Pandora papiri, korupcija, jesi li ova, jesi li onaj, politička pripadnost, etnička pripadnost. Sve su to velike vijesti, a nigdje neke konkretne akcije. Evo, i danas se ne priča o toj najvećoj priči Pandorini papiri, danas se više o tome ne govori. Da li smo mi negdje možda stekli imunitet na te velike potresne vijesti i može li u stvari prezasićenost informacijama da nam onako otupi percepciju? Suzi. Evo vam ovakav odgovor. Još od 70. godina Albert Bandura je počeo istraživanja da vidi kako to tolika količina nasilja u medijima utiče na djecu. Šta se događa s tom djecom? Bila je pretpostavka da izmjereno, Američka psihološka asocijacija kaže da mi vidimo od 0. do 18. godine preko 200.000 činova eksplicitnog nasilja, znači to je ogromna količina dnevno, i čini mi se 18.000 smrti kojima ste izloženi. Pošto to je potpuno nezamislivo da ste nekad u uslovima pećine, kakvi god bili ekstremni uslovi, da vidite 18.000 mrtvih za svoga života je nemoguće. Znači, postojala je jedna pretpostavka po kojom smo mi, vjerovatno, time potpuno pretvoreni u neka nasilna bića i tako dalje. I šta se ispostavilo? Ispostavilo se da nije tačno. Ispostavilo se da su istraživanja vrlo ozbiljno dovela u pitanje da time što ćemo mi da gledamo policijske serije i horor filmove, da ćemo zbog toga postati nasilniji. Najvjerojatnije nećemo. Ali ono što hoćemo, postaćemo neosjetljivi. Postaćemo, kako da kažem, oguglamo na to. I onda nam treba sve veći i veći stepen nasilja da bi nam privukao pažnju. A ono čega također nismo svjesni, to je da je i te vijesti koje ste vi pobrojali, kao i razne policijske filmovi, kao i razni sadržaji na internetu, kao i razne notifikacije na telefonu, svi na neki način pokušavaju da dobiju našu pažnju. Pokušavaju da očupaju jedno parče naše pažnje, jedan sekund našeg života, onog ograničenog o kojem smo pričali na početku, i da ga preusmjere, makar izlog, prođete po izloga, a vidi ovo. To je jedan sekund vašeg života koji je posvećen firmi toj, toj. U takvim uslovima naći način da očupate pažnju je apsolutna moć. U uslovima u kojima su svi bombardovani, nije to samo sada i nije to samo Crna Gora, mi smo preplavljeni stimulusima. I svi ti stimulusi od nas zahtijevaju trenutak pažnje, makar trenutak pažnje. E-mail, poruka, Viber, razne reklame svijetleće, pop-upovi, čudoživa. To se zove ekonomija pažnje. Znači, mi danas živimo u svijetu koji je ekonomija pažnje i u kojem je usmjeravanje pažnje i sad tu može da se dogodi nešto strašno bitno. Ali u moru urlika to bitno je sitno. Jedna od glavnih uloga psihologa jeste da procijeni pacijenta. I bio to pojedinac, par, grupa. Kako biste vi ocijenili crnogorsko društvo? O tome smo već govorili, ne treba da ga ja ocjenjujem. Znači, kao što imate psihološki test koji možete da vidite karakteristike ličnosti, pa mi znamo da, recimo, postoji, da možemo da dokažemo 5 krupnih kategorija kojima se opisuje ličnost. Neko kaže 6, da li je pripadate takozvanom Big Five ili heksako sistemu, shvataćete da je to 5 ili 6, ali to je sad malo debata naučna. Isto tako imate niz podjela i kategorija kojima se mjere, kojima se razlikuju kulture. Ja sam prije pomenuo Hofstede, imate još par takvih sistema, tipa Inglehart i tako dalje. I svi oni imaju od 5 do 6 kategorija koje su statistički stabilne i kojima možete da kažete ovo je nešto čime mogu da napravim razliku u odgovorima između ove kulture i ove kulture. Šta je karakteristika crnogorske kulture? Pomenuo sam prije jedna određena, da kažem, sklonost sigurnoj zoni, komfort zoni, da ne izlazim, da se ne istrčavam, da ne rizikujem, da, znate, ono, u Bokjoškoj ulici, ako mi se sviđa djevojka, sačekam malo, ne moram baš odmah i tako dalje. Znači, to neko izlaganje nesigurnosti, izlaganje riziku, izlaganje nekom neizvjesnom ishodu je jedna od karakteristika koja nas izgleda vrlo ozbiljno svrstava u domen nacija koje su preživjele patnju i zbog toga nisu sklone da rizikuju. Druga karakteristika koju sam pomenuo je ova vezana za pritisak kulture, što je također jedna nimalo dobra činjenica. Imate jednu treću koja je možda i najinteresantnija, ona se zove power distance. A to je kolika je razlika između hijerarhijskih nivoa. Da li one koji su iznad mene, na hijerarhijskom nivou iznad mene, ja doživljavam kao tu blizu, ili su oni negdje tamo daleko u oblacima? E tu smo jedna od nacija sa najvišim power distanceom u Evropi. Znači, Saudijska Arabija ima 0 viši sa power distance od nas. A vi saudijskog kralja, ako ste saudijska državljanka, možete da vidite samo na televiziji. Nema šanse da ćete ga na ulici sresti. A mi ove naše kraljeve srećemo u svakoj kafani kad prošetate gradom. Ali imamo približno isti power distance. Znači da smo jedno ekstremno hijerarhijsko društvo. A hijerarhijska društva imaju svoje posljedice. Ja sam prije govorio o tome kako funkcioniše nasilje, kako funkcioniše mentalno zdravlje, kako funkcioniše sloboda. Sloboda svega, sloboda izražavanja, sloboda ekspresije sebe, u svakom smislu. U takvim uslovima to je sjajno. Ukoliko vi nemate vojsku, nego vam cijela država funkcioniše kao vojska. Svi moraju da misle isto, svi moraju da poštuju hijerarhiju, niko ne smije da se upušta u neke svoje, a ako ste previše hrabri, vi ste mrtvi. Jer ste u prvom redu te vojne formacije i vama će prvo glava da ode. Te stoga mi smo potomci 3., 4, možda čak i 5. reda. Oni koji su najmanje ginuli. Oni koji su najviše ginuli nisu pravili djecu. Tako da, kako da kažem, ovo o čemu vam sad govorim je nešto što mi zovemo gene culture coevolution ili koevolucija između genetike i kulturnih aspekata, gdje se oni između sebe prepliču na jedan vrlo interesantan način, ekstremno kompleksne načine imaju preplitanja, ali vi na kraju imate da mi imamo neke pozitivne posljedice od svega toga, na primjer to da smo jedna od najviših nacija, čast izuzecima, od najviših nacija, sa najvećim prosjekom tjelesne visine u Evropi, a ne bi trebalo nikako, s obzirom da smo na jugu, da budemo ni blizu tome, sve druge nacije na jugu su veoma niske. Zašto smo visoki? Iz ovih historijskih razloga koje sam prije naveo, ali isto tako i niz negativnih posljedica, od kojih je slaba empatija, vrlo niska empatija, vrlo nizak stepen kolaboracije, vrlo velika obsesija statusnim simbolima, nedostatak hrabrosti da se upustimo u neke, baš onako da kažem, neistražene terene i tako dalje. Sve su to elementi koji u današnjim uslovima, današnje globalne ekonomije, mogu da budu ozbiljan, ali vrlo ozbiljan deficit. Jedno istraživanje kaže da je u Crnoj Gori veoma visok stepen suicida. Kako smo mi došli... Ja ću da vam kažem da ne znam za to istraživanje, ali to je istina. Zašto ću ovo da vam kažem ovako? Onaj ko će da kaže da li je to puno ili malo, na kraju je Svjetska zdravstvena organizacija, odnosno jedna publikacija koja se zove World Health Atlas. World Health Atlas treba da uradi jednu vrlo jednostavnu stvar, to je da napravi podjelu, da podijeli broj suicida u jednoj godini sa brojem stanovnika. Zove se suicide rate. Da vidite koliko vam se ljudi na 100.000 ubije. I sad vi uzmete novine, 2012. 2014. uzmete vijesti, pobjedu, nije bitno, i na kraju godine novinar kaže da je iz MUP-a dobio podatak da su bilo toliko i toliko ljudi. Onda vi to podijelite sa našim brojem stanovnika, pogotovo govorim slučajno 2012. 2014. su posebno bile tu ovako izrazite godine, i shvatite da smo mi drugi u Evropi, treći ili četvrti na svijetu. I onda čekate da izađe World Health Atlas, da to postane zvanična informacija, jer džabe vi pričate. Treba neko zvanično to da kaže, i shvatite da World Health Atlas smatra 67. zemljom. I kaže, dođe neko lud, jer je to vrlo jednostavna računica, tu nema uopšte nekakve velike filozofije. Neko je lud, negde se informacija gubi. Znači, Svjetska zdravstvena organizacija je dobila pogrešnu informaciju. Nije do Svjetske zdravstvene, nego je do nekoga koji je tu informaciju na takav način obradio. Ja tvrdim i volio bih da posle godina što to tvrdim, da mi uopšte nismo svjesni da smo zemlja hipervisokog rizika od suicida. Zašto je to tako? Opet druga priča, ali ako samo prihvatimo da je to tako, stavit ćemo mentalno zdravlje u fokus, u centar događanja. Luka Bulatović se nije ubio zbog depresije, ali se najveći broj ljudi ubije zbog problema sa mentalnim zdravljem, koji uopšte ne moraju da budu drastični, mogu da budu čak vrlo malo primjetni. Depresija, hronična anksioznost, razne druge situacije povećavaju drastično vjerojatnoću od suicida. Mi nemamo nikakav sistem, nikakvu zaštitnu mrežu, nikakvi call centar, nikakav organizovani na nivou javnog ili privatnog zdravstva sistem intervencije u tim slučajevima. Mi to apsolutno nemamo. I pravo da vam kažem, ako smo 67. zemlja na svijetu po broju suicida, možda ne treba ni da imamo. Što bi se bavili tim, imamo nešto preče. Ali ako je u Evropi samo Litvanija iznad nas, a na svijetu možda 2 ili 3 zemlje, Južna Koreja, Kazahstan, onda ima nešto vrlo ozbiljno. Vrlo ozbiljno. Jer mi ni po jednom parametru, neka se ne plaše političari da otvore tu temu. Jer to nije tema koju ćete, ako ste pošteni, lako politizovati. To nije pitanje, znate, ova vlast je dovela do toga, ova vlast je dovela do toga. To ne može baš tako. To su mehanizmi mnogo suptilniji nego što bi jedna promjena vlasti ili stres zbog loših ekonomskih uslova mogao da izazove. Vi imate zemlje koje su ekstremno siromašne, pod užasnim režimima, restriktivnim, tako da pa se ne ubije. Znači, to nije tako. Ja ne sumnjam da bi neko pokušao to da ispolitizuje, ali ja vam kažem da već godinama ovu priču ponavljam. U novinama, na televiziji, na radiju, ovamo, i svi se prave savršeno mrtvi. Ne postoji ni jedna institucija koja reaguje na to. Svi se prave mrtvi. Civilno društvo se pravi mrtvo. Ćuti se. Ja nešto kao pričam, prestaće. Pusti ga da priča, prestaće. Ova tema je, čini mi se, malo i stigmatizovana nekako. Kao da je malo sramota pričati o ovome. Ali ako vam je cilj da poboljšate društvo, da poboljšate ekonomski status tih građana i da ne manipulišete njima nacionalnim pitanjima, zar ne bi trebao fokus da bude mentalno zdravlje i da tako gradimo jaku naciju? To bi bilo sjajno. Kada bi mogli da okupimo na takvim stvarima konsenzus, kada bi mogli da imamo jedan politički leadership koji se na takvim stvarima zasniva, koji podigne alarm u ovoj državi, da postoje stvari koje su stvarno preče od toga kako se ja krstim i da li se uopšte krstim. Znači, stvarno su preče od toga, za sve nas. E, to bi bila sjajna, kako da kažem, politički alat za zrelog političara ili zrelu političku partiju, koja bi na neki način skrenula pažnju na produktivne teme. Ajmo da vidimo kako možemo. Od sad za jedan niz generacija. Ja sam danas učestvovao na jednom sjajnom događaju koji se zove Fintech hackathon koji je organizovana Centralna banka Crne Gore. I tu sam saznao da jedan dečak, nije dječak, nego je student univerzitetski ili dječak za mene, sa UDG-a je u Kini za neku njegovu ideju među 3 miliona ideja dobio prvo mjesto. On i neka njegova grupa. To je sjajno. Ali ono na što je ukazao jedan od govornika, profesor Čikanović, je rekao, a znate li šta je strašno? Strašno je da mi u ostatku nemamo ni jednoga. Razumijete? Znači da smo dobili toga jednoga koji je na vrhu i to je divno i to je sjajno, što treba živimo od njega i nećemo da mu aplaudiramo dok na nekom sljedećem takmičenju ne bude loš i onda ćemo da ga zaboravimo. Ali mnogo bih više volio kad bi ih imali 5, pa neka su 80, 90 i 95. Nikakav problem, ali da ih imamo više. Onoga trenutka kada je ta vrsta inicijative jedan totalni, onako da kažem, iskorak, izuzetak. S druge strane, moja djeca imaju u školi informatiku, koja je preduslov za budućnost, za buduće građane je osnovni preduslov. Ja ne kažem, dobro se oni snalaze, kupio sam im računar, možda nisam trebao, ali dobro se oni snalaze. Ali nijedan jedini čas, nijednu jedinu lekciju nisu učili. Osim jedne u kojoj im se objašnjava šta je to CD i šta je to Blu-ray. Da li vi imate kući CD? Da li vi imate kući Blu-ray? Znači, vi ga nemate. Više se ne prave ti kompjuter. Ne pravi se. Ali oni treba da nauče definiciju šta je to CD. Znači, te knjige su već sada u ovom trenutku zastarele. A što je najstrašnije, jednostavno, ja objektivno kažem, neka me neko demantuje, škola Savo Pejanović, nije to jedina. Oni nemaju časove informatike. Oni nemaju te časove. Je li to problem sa mojom djecom? Ne, to je problem sa generacijama. Ja ću za moju djecu nekako završiti. Ako uopšte budu htjeli da uče, završit ću. Ali šta će generacije? Ostaju nepismeni. I onda se nadamo da će neki dečko da nam osvetla obraz u Kini. Jedan. Takve inicijative su nešto što je potpuno, kako kažem, zaboravljeno, što smo mi izgubili u mnoštvu političkih prepucavanja oko simbola. Identity politics je politika simbola. I ja u šali, a i ne previše u šali, kažem, za sve su krivi dizajneri. Jer ako oni nešto nacrtaju, neko će prije ili kasnije s tim da se identifikuje i ima da mrzi onoga ako se identifikuje sa drugim crtežom. Ništa pametnije od toga. Koliko nam je još otprilike vremena ostalo da se pozdravimo sa mentalnim zdravljem? Svi kolektivno mislim, jer ovo je kolektivni neki problem. Ne, pazite, ako vi se poredite sa, ne znam, Sierra Leoneom ili sa Alžirom ili sa Libijom, jel, i tako dalje, vi ćemo, kažemo, čekaj, mi imamo javni zdravstveni sistem, imamo psihijatrijske ustanove, imamo javno zdravstvo koje će psihofarmakologiju da vam na neki način omogući da vam je dostupna i tako dalje. Sve to tačno. Međutim, ima onaj vic, znate, kad bježe Crnogorac i Japanac od Međeda. I sad treba da vidjeli su Međeda i krenu da bježe i Japanac se sagne da zaveže da obuje neke nove patike za trčanje dobre. I Crnogorac onako bježeći se okrene i kaže, Japanac, ti nisi normalan, ti stvarno misliš da možeš da trčiš brže od Međeda zato što si obuo te patike. Kaže, ja ne treba trčim brže od Međeda, mene je dovoljno trčim brže od tebe. Znači, u apsolutnom smislu Ja apsolutno ne kažem da mi nemamo vrlo interesantne elemente i tako dalje, da mi nismo evropska država po mnogo čemu i tako dalje, tako dalje. Ali mi trenutno trčimo sa jednom gomilom Japanaca koji nose patike u kojima trče mnogo brže od nas. A međutim smo dovoljni mi. U takvim uslovima reći dobro je to nešto ključno, kao što je mentalno zdravlje, kao što je sposobnost nacije da generiše ideje, da preduzetničku aktivnost, da se o osnovnoj pismenosti, danas najvažnijoj pismenosti, informatičkoj pismenosti, obrazuje i tako dalje. To ne mogu da budu marginalne stvari u odnosu na to jesam li ja, ne znam, ove vjere ili one vjere, jesam li ja ovom kulturnom krugu pripadam ili onom. Znači, onog momenta kada te stvari, kada identitetska politika dođe u prvi plan u odnosu na ovakve teme, e to je onda čekamo međeda da nas razmakne. Radoje, hvala vam. Zaista mi je bilo zadovoljstvo da vodimo ovaj razgovor i ovo su neke teme o kojima stvarno moramo više da pričamo i bez stigme i bez stega otvoreno, ako mislimo naprijed, je li tako? Dobro je da pričamo, ali bih volio kad bi neko nešto na tom planu i radio, ali ajde počnemo priču. Hvala vam. Hvala što ste gledali 14. epizodu u drugoj sezoni. Ovo je bilo još jedno dekodiranje, a mi se vidimo i sledeće srijede. Prijatno.